Poštovani gledatelji Vinkovačke dalekovidnice, lijep pozdrav na početku nove emisije Nacionalno. Večeras sa nama u studiju imamo posebno zadovoljstvo da pozdravimo gosta profesora doktora Josipa Jurčevića. Profesore, doktore, evo, dobro večer. Dobro večer i vama i svim gledateljima Vinkovačke televizije. Evo, za sam početak, evo, krenimo od ovog aktualnog, pa ćemo kasnije možda nešto više o povijesti i historiografiji kao takvoj. Svjedoci smo jednog ozbiljnog, evo, verbalnog napada na vas i gospodina Zdravka Tomca od strane aktualnog predsjednika Republike Hrvatske Ive Josipovića. On vas je nazvao, ako se ne varam, bolesnicima i luđacima. Točno tako je. Zašto? To ovako dosta pjesnički zvuči, ali zašto nas je nazvao? Dakle, temeljni razlog je što smo gospodin Tomac i ja članovi predsjedništva Hrvatskog nacionalnog etičkog sudišta koje je nedavno na svojoj prvoj sjednici u Vukovaru obznanilo 4 optužnice za veleizdaju. Jedna od njih odnosi se na Josipovića, druga na Stjepana Mesića, treća na Vesnu Pusić i četvrta na Milorada Pupovca. Uskoro će biti objavljene i ostale optužnice i to je vjerojatno osnovni poticaj toga. To se u medijima prešutilo, međutim, bili smo gospodin Tomac i ja u jednoj emisiji relativno gledanoj od ovih, nazovimo, manjih, odnosno lokalnih televizija i to je očito potaknulo predsjednika koji je inače zaštićen u nevjerovatnim razmjerima od one svoje prve kampanje pa nadalje. Dakle, niti jedna problematična vijest o njemu, politička, poslovna, ili nekakva intimno žuta zanimljiva se nije pojavila u ovih zadnjih 5 godina i očito je on bio psihološki uzdrman da se neko usudio relevantno s argumentima bez ljutnje zapravo označiti njegovu politiku kao veleizdajničku sa nizom argumenata i u nedostatku argumenata da se brani, naravno je postupio, izgubio je samo kontrolu i u tom trenutku je rekao nešto što ćemo mi pokrenuti pravosudni proces pa ćemo vidjeti da će on tražiti imunitet. I drugo, dobro je da se to dogodilo gledajući sa razine nacionalnog motrišta jer to je pružilo prigodu onima koji su to vidjeli i saznali zapravo da vidimo s kime imamo posla i u smislu osobe. Dakle, jedna takva osoba po svom psihološkom profilu je nezrela osoba i ne može obavljati nikakvu javnu dužnost jer biti toliko autoritaran, totalitaran, nesnošljiv, prepun ogorčenja i mržnje, a imati akademsku titulu i glumiti građanskog političara. Dakle, takva osoba ne zaslužuje nikakvo javno povjerenje, a kamoli najmoćniju funkciju i položaj u Hrvatskoj državi, a to je položaj predsjednika. Drugo, ono što se otkriva, to je dakle, ta struktura koja je njega izdigla, koja je jednaka kao i on i koja zapravo čini sva ta zlodjela prema hrvatskom društvu. Tako da je to dobro da se dogodilo uoči ove predsjedničke kampanje, odnosno predsjedničkih izbora, da će se mnogi u Hrvatskoj moći propitati i moćemo vidjeti zapravo koliko je luđaka i bolesnika, jer svi oni koji neće glasovati za Josipovića se izlažu u tome da bilo izravno ili na neki drugi način budu proglašeni luđacima i bolesnicima. I hrvatski građani će biti pred izborom da li birati svoju slobodu ili zapravo izabrati nekoga ko će im prilijepiti etiketu kad god krivo pogledaju nešto što se njemu ne sviđa, mogu se izložiti tome da zaista profesor Tomac i ja baš nećemo baš tako lako moći biti srpani na psihijatriju, ali u ovih 5 godina Josipovićeve vladavine bilo je puno običnih građana ili možda u manjem statusu od nas dvojice sveučilišnih profesora koji su završili u mobolnicama koje su bile zlorabljene od strane sustava. Sjetimo se pukovnika Kakarića koji je govorio o korupciji, sjetimo se gospođe Kvesić iz Osijeka, sjetimo se Marka Franciškovića koji je, vidjeli ste kako, završio u mobolnici, što je značilo potpunu diskvalifikaciju. 2014, da. Dakle, nije to šaljivo. I na neki način, ako bi se htjeli šaliti u ovoj emisiji, mogli bi pozvati sve hrvatske građane da svi glasaju za Josipovića, jer tada se vjerojatno i da šute nakon toga idućih 5 godina i da se o ničem ne očituju i da onda tako na taj način će se zaštititi da ne budu luđaci i bolesnici. Evo, ja imam jednu ispriku za sve naše gledatelje. Na samom početku nisam vam rekao da su otvorene naše telefonske linije. Vjerujem da vidite već da je ispisan naš broj telefona na vašim malim ekranima. I tijekom ovih 60-ak minuta naše emisije vi ste pozvani da nam se javite sa svojim sugestijama, prijedlozima najprije i pitanjima usmjerenim našem gostu. Ja bih zamolio režiju, sada kada smo dotakli se predsjedničke kampanje, da nam objavi jedan fragment istraživanja kojeg je 2x1 komunikacije provela za Vinkovačku televiziju. Danas evo imamo ekskluzivnu vijest o rejtingu
predsjedničkih kandidata, evo kao što vidite na vašim malim ekranima. Inače, sutra ćemo i u Policiji istine, odnosno u Dnevniku, prikazati potpune rezultate ovih anketa. Evo kao što vidimo, 44% potpore uživa predsjednička kandidatkinja Kolinda Grabar-Kitarović, 41%, dakle 3% manje, uživa Ivo Josipović. Na trećem mjestu vidimo doktora Milana Kujundžića sa 4% i čak 11% neodlučnih. Ovo je drugi puta zaredom, dakle, da se u našoj anketi koja je provedena, kao što vi vidite gore na malim ekranima, na izuzetno respektabilnom broju ispitanika, 2332, uživa dakle veću potporu od samoga aktualnog predsjednika Ive Josipovića, a koji je svoju ilegalnu predsjedničku kampanju već odavno započeo. Za komentar ove situacije telefonskim putem zamolit ćemo gospodina Tihomira Dujmovića. Gospodine Dujmović, čujemo li se? Čujemo se, moje poštovanje i pozdrav svim vašim gledateljima. Evo, lijep pozdrav vama, hvala što ste nam se odazvali za ovaj komentar. Evo, ako javna televizija može gotovo na dnevnoj bazi zvati i Žarka Puhovskog i Dejana Jovića, onda evo, ne vjerujem da će biti gledateljstvo iziritirano to što mi vas evo zovemo redovito da nam komentirate malo ove ankete. Pa evo, kako ih onda i komentirate? Drugi puta zaredom na puno, puno većem broju ispitanika od onih anketa koje smo navikli gledati, Kolinda Grabar-Kitarović ipak uživa veću podršku od Ive Josipovića. Pa, meni se čini da ova anketa ima jednu veliku prednost za razliku od drugih anketa. Prvo, to je znanstveni kontekst na kojem je rađena, uzorak na kojem je rađena i činjenica da nacionalni mediji i nacionalni tisak redovito odbija zapravo konzultacije oko rezultata ove ankete. Inače, ankete i agencija koja je, ako ja imam dobru evidenciju, pogodila tri kruga zadnjih izbora, a za razliku od dvije, odnosno tri agencije koje i dalje koriste, da tako kažem, veliki mediji, kad kažem veliki, mislim na nacionalni, koje su promašile sva tri zadnje kruga izbora, mislim na dva kruga evropskih izbora i na jedne lokalne. Dakle, u tom kontekstu meni se čini da agencija koja radi ova istraživanja, o kojima vi govorite, jedina ima vjerodostojnost iz jednog drugog razloga, nego li samo zato jer je pokazala da je pogodila. Meni je potpuno neobjašnjivo zašto HTV, Nova TV, Jutarnji i Večernji uporno koriste rezultate agencija, a to je meritum zapravo priče, zašto uporno koriste rezultate agencija koje su fulale zadnje ne jedan, nego tri kruga izbora. Da. Ja mislim da je to zato, ja u novoj knjizi, evo da kažem par riječi, pišem jedan detaljni odlomak o tome kako mediji i agencije igraju dupli pas. Pa mediji najprije počnu pumpati Mirelu Holly, a onda agencije to potkrijepe tobože sa znanstveno fundiranim podacima da je ona jako popularna. Meni se čini da treba uvesti reda u tom svijetu agencije za istraživanje tržišta političkog i to mislim da bi trebalo uvesti temeljitog reda, nadam se i za izbora da će to biti tako. Što se tiče samih rezultata, ne čudi me vodstvo Kolinda Grabar-Kitarović naprosto zato jer je animozitet koji je ova vlast, a na čelu te vlasti zapravo je Ivo Josipović, a ne Zoran Milanović jer je mozak cijele priče i centrala lijeve Hrvatske na Pantovčaku, a ne u Banskim dvorima. Mislim da je iritacija hrvatske nacije rezultatima vođenja ovakve politike došla do te razine da Ivo Josipović sasvim sigurno ne uživa popularnost onako kako mu njegove agencije to predočavaju, a to se vidi ako ništa po tome što i te agencije ne mogu više sakriti da rejting SDP-a ne postoji. Oni ga doduše gledaju globalno, pa im je, jer je Josipoviću to nevažno, nevažno da li SDP gubi ako Mirela Holly, dakle ukupna ljevica, dobiva, ali čini mi se da pad rejtinga SDP-a, koji pokazuje sva istraživanja tržišta, prati i pad popularnosti Ive Josipovića, samo agencije to smjerno, lukavo i organizirano naravno prikrivaju. Da, ipak uspjeli su barem djelomično u svojem naumu, s obzirom da i u našim anketama, odnosno u našem istraživanju javnog mnijenja, kao što ste sami rekli, vrlo objektivnom, Mirela Holly, iako ima i dalje evo, ne toliko značajan postotak koliko ga ima u ovim istraživanjima nacionalnih televizija, ipak bilježi svojevrsni rast popularnosti, što je dokaz u stvari da te ankete itekako luče dobre rezultate. Pričamo naravno o anketama sa nacionalnih televizija. Inače,
potrebno je spomenuti da su istraživanja rađena prije ove afere Jović, možda ne toliko afere koliko evo probitka medijske blokade tih njegovih devijantnih razmišljanja, tako da bi se vjerojatno, složit ćete se, stanje i više u stvari. Pa sasvim sigurno. Gledajte, kad bi imali jedan dnevni list, jednu nacionalnu televiziju koja bi uistinu bila demokratska i otvorena za sve teme, vi u roku od 3 tjedna uspijete razbiti 10 njihovih ključnih laži. Ali u tome upravo je bit manipulacije, da vi ne možete otvoriti niti jednu temu, evo recimo tema gospodarskog programa Mirele Holy. Ja sam uvjeren da su 2 emisije od 2 ili 3 sata u kojoj bi se stručno objasnilo da njezin program nema nikakve veze sa zdravim mozgom, ako mogu biti ako mogu to pretjerivati, ali doista ni jedna crtica tog programa uistinu ne pokazuje niti sugerira da ima razloga pokazivati ovako abnormalno povjerenje prema toj stranci. Mi naprosto nemamo medija koji bi, i to je, mediji su vam u miru sve, i topovi i tenkovi, i haubice i avioni. I ako nemate medije u kojima možete objasniti slučaj Dejana Jovića, to ne sad, nego pred godinu dana, ili objasniti činjenicu da za tjedan dana ili 10 dana imate suđenje u Njemačkoj, da je najmanje akreditiranih hrvatskih novinara, što je mimo svake pameti. Dakle, iz dana u dan postoje stvari koje bi se medijski trebali razobličavati i tek nakon toga bi prava anketa pokazala pravo uvjerenje, odnosno tada bi mogli reći da su građani informirani. Mi zapravo živimo u svojevrsnom informativnom logoru, jer čitav niz informacija do onog birača koji će glasati kao vi i ja nikad neće ni doći. Da. Gospodine Dumović, evo, srdačno vam hvala na javljanju u Nacionalu. Je, hvala i vama i pozdrav profesoru Jurčeviću. Evo. Također, dobro. Profesor Jurčević, evo, čuli smo razmišljanje gospodina Dujmovića. Mislim da nemamo i naših gledatelja. U svakom slučaju, linije su otvorene. Spomenuli smo tog nesretnog Dejana Jovića. Došlo je do te točke gdje je naprosto... Možda samo par rečenica također na ovu zanimljivu anketu. Dakle, u potpunosti se sa ovim osnovnim stvarima koje je rekao gospodin Dujmović slažem. I drugo, ja radim u institutu koji se bavi znanstveno javnim mijenjem i prema tome tvrdim na temelju, dakle, spoznaja, ne samo kad se radi o ovim anketama proteklih nekoliko godina, nego kad se radi o anketama u Hrvatskoj proteklih 20 godina, da su one, nažalost, krivo otvorene, dakle, u stručnom smislu su rađene krajnje nestručno i na drugi način one, dakle, čine cijeli niz kriminalnih djelatnosti prema demokratskim standardima i slično, jer bi te ankete ipak trebale biti rađene stručno, neovisno i slično. Isto takvi bi trebali biti mediji kao jedan posrednik u informacijama i slično. Međutim, to je sve skupa oružje korupcijske hobotnice i, nažalost, u funkciji manipulacije. Dakle, mediji da bi poduprli u predizborno vrijeme nekoga koga oni pokrivaju i čiji su instrument, također im je bitno sredstvo takozvano istraživanje javnog mnijenja koje je onda sukladno tome. Dakle, i usprkos tome što je raskrinkano i na posljednjim nekoliko izbora da je to sve krivotvoreno. Međutim, ono, nažalost, ipak djeluje jer se radi o manipulaciji. Mi zaista živimo u jednom logoru, odnosno ti mehanizmi ili to oružje je okupirano od neprijatelja hrvatskog društva i neprijatelja demokracije općenito. Tako da je to duga priča i sigurno bi vrijedilo jednu, barem emisiju ovdje, da je posjetiti samo na koji način se to događa. I to je veoma zanimljivo kako se to događa i na koji način ti mehanizmi djeluju na to da većina glasača koja nikad ne bi dala povjerenje nekome, međutim, obzirom na manipulaciju informacijama, krivu sliku o nekome, ili ne izađu na izbor ili daju glas pogrešnim. Evo, upravo gospodin Dujmović je spominjao Mirelu Holy. Da, ona je sjajan primjer, dakle, gdje se vidi, to je čak jedan put koji je zainteresiran Milanoviću gledajući sve skupa, izletilo da je to začuđujuće jer i on zna nešto o tome. Dakle, nevjerovatno je da osoba koja nema ni stranku ništa zapravo je ušla u Europski parlament i dižuje se ili napumpavaju glasovi na temelju čiste manipulacije. Dakle, to pokazuje koliko su utjecajni mediji i javno mnijenje ako se plasiraju, koliko zapravo oni manipuliraju i poništavaju demokraciju u svojim samim načelima i temeljima. Međutim, Mirela Holy, iako je i sama bila jedno dugo vrijeme vojnik PR agencija i itekako dobro zna taj posao, bez obzira što je i odbila gostovanje u emisijama poput Nacionalnog koje je zvalo u goste, međutim, ona je to kategorički odbila u bilo koje doba dana i noći. Zato što nema zapravo što reći ni ponuditi. Ona ima šansu jedino u dirigiranim predstavama koje su uvježbane i ako joj vi slučajno postavite neko pitanje koje nije u scenariju, koje nije naučila,
onda naravno da će se potpuno rasklinkati. Tako da osobe koje nisu u stanju nositi taj teret javne utakmice, a koje su dio te cijele prevarantske igre, onda ne žele ići u emisije koje nisu programirane. Da, evo upravo to sam na kraju krajeva i htio reći, s obzirom da evo odbija gostovanje u emisijama koje bi dovele u pitanje njen program, dakle razvitak Hrvatske temeljene na nekakvim ekofeminističkim vrijednostima i razvoju industrijske, odnosno indijske konoplje. Ipak i ona sama u svojim medijskim nastupima sama sebi skače usta kada evo, podržava predsjednika, odnosno člana one iste partije s kojom se ona nominalno evo toliko ne slaže. U svakom slučaju puno konflikata, puno jednostavno nekakvih nesrazmjera logičkih, međutim to i dalje pokazuje samo moć tih anketa. Vratimo se mi doduše našem bivšem evo, glavnom savjetniku, odnosno analitičaru za nacionalnu sigurnost predsjednika Ive Josipovića. Propitkivali smo se ovako i u sebi i naglas hoće li on zaista biti toliko kažnjen. Evo, danas je ipak izašla vijest. Ono što nam je u biti evo, bilo već svima jasno da je Dejan Jović samo u biti iskorišten kao pijun u jednoj pametnoj rošadi. On nije nikako dobio izgon iz predsjedničke politike. On je dobio danas mjesto šefa, bar se tako priča da će dobiti mjesto šefa diplomatske akademije u resoru Vesne Pusić, čime u stvari evo, na neki način potvrđuje da je on u stvari i dalje igrač za neče tuđe geopolitičke interese. Pritom mislimo na Veliku Britaniju i Srbiju. Da, on je naravno sjajno odradio svoj posao koji je radio i on ga, ja sam to i više puta izjavio u nekim javnim istupima vezano za taj slučaj, dakle da je on osoba koja veoma dosljedno godinama zastupa vrlo jasne političke, ne znanstvene, nego politička stajališta koja nisu utemeljena na činjenicama, on ih promovira i koristi sve mehanizme, odnosno ta struktura ga je čak lansirala zahvaljujući tome i dobro ste adresirali glavne adrese, dakle one nisu u Hrvatskoj, one su u nekoj osovini Beograd, London, ali ima tu još raznih drugih nehrvatskih interesa i protuhrvatskih interesa. Zbog toga je on bio i nagrađen mjestom u uredu predsjednika i tamo je vrlo sinhronizirano sa predsjednikom odrađivao tu protuhrvatsku politiku i razumljivo je da on neće biti kažnjen. Ovo je samo jedan, jel, to je svakom jasno, međukorak jel, da bi se donekle povećale šanse Ive Josipovića na izborima, budući on u toj svojoj kampanji koja traje već na teret državnih na teret poreznih obveznika u Hrvatskoj traje već gotovo godinu dana, jer njegovi javni istupi su vođeni u tome smislu da bi se pridobilo što više glasova, a da bi se odvratilo neke da glasuju itd. I tu je jedna čista računica i znanost. I zbog toga je zapravo ta smjena, nazovi smjena, zapravo nagrada koja će doći ako ne bude ovo mjesto u diplomatskoj akademiji, bit će sigurno nagrađen Jović, pogotovo ako struktura Josipović uspiju pobijediti, što se ja nadam da neće na sljedećim predsjedničkim izborima. Prema tome, Jović je samo dio te strukture, to je bitno prepoznati, a tu politiku, dakle, vodio je cijeli ured, a ona je osmišljena negdje izvan Hrvatske i protiv Hrvatske i to je najbitnije da znademo. Prema tome, ostao Jović ili ne u kabinetu kao glavni analitičar u uredu predsjednika, sadašnjeg predsjednika Republike Hrvatske, važno je znati da je Jović vrlo jasno govorio o toj politici iz koje od te fraze koja je svakom razumljiva da je svaka Jugoslavija bolja od svake Hrvatske, jel, što je već iracionalno jel, u nekoj sferi. Vratit ćemo se, da, evo, prostite i drugo, jel, da je, jel, gdje on zastupa veoma jasne komunističke stavove još kao mladinac u bivšoj Jugoslaviji. Tada je već proglašen bio mladom nadom i odatle su ga dalje odgajali, njegovali, dizali i na kraju ga danas koriste jel, kao vrlo oblikovanu osobu u tom totalitarno jugokomunističkom smislu, a protuhrvatskom u svakom slučaju. Da, evo, sami ste to spomenuli, ja sam to možda malo kasnije mislio postaviti, nema smisla onda čekati. Bilo koja Jugoslavija, pa tako i ona socijalistička, bila su bolje rješenje za male narode kao što su Hrvati, to su riječi Dejana Jovića. Iz toga izlazi dakle, da je od aktualnog stanja, od aktualne suverene i neovisne Hrvatske države koja sutra slavi svoj dan neovisnosti, po Dejanu Joviću bolje rješenje bila čak i Kraljevina Jugoslavija, evo po Milanu Šuflaju, velika tamnica hrvatskog naroda, po svakom evo, razumnom čovjeku, kritičkom, jednostavno jedna neprihvatljiva tvorevina za čitav hrvatski narod, po Dejanu Joviću je prihvatljivija od ovog današnjeg rješenja.
Pa evo, dakle, Dejan Jović, budući Hrvatska zaista demokratska država i trebala bi takva biti, dakle, on stvarno ima pravo na svoja stajališta, uključujući i ova, ima ih pravo javno iznositi, međutim, problem je što ih on iznosi na račun hrvatskih državnih obveznika koji su se prije 20-ak, odnosno prije 23 godine, 19. svibnja 1991. godine na referendumu na koji se odazvalo 86% biračkog tijela, 94 cijela i nešto. Dakle, u golemom, nevjerojatno golemom iznosu glasovalo za samostalnu hrvatsku državu kao nešto što će biti sigurno bolje i treba biti bolje od Jugoslavije, bilo kakve, a pogotovo komunističke. Dakle, to je jedna činjenica koja potvrđuje da objektivno gledajući, dakle, da je Jović u krivu. On sa tim idejama može izaći na političko tržište zajedno sa Ivom Josipovićem, ali ne bi smio na tom tržištu krivotvoriti. Dakle, on može to promovirati, osnovati stranku, ići na izbore, ali sa tim idejama, neka Josipović ide sa tim idejama, a ne sa lažnim hrvatstvom, a zapravo služi svim protuhrvatskim interesima. Evo, kad ste rekli taj referendum, da spomenemo, vi ste kao povjesničar vrlo svjestan te činjenice. Taj referendum imao je dva pitanja i to je isto jedna vrlo bitna, vrlo demokratska komponenta tog referenduma, što su oba dva pitanja postavljena afirmativno i što je isti postotak, dakle, koji je glasao za neovisnost, glasovao protiv ostanka u Jugoslaviji. Dakle, to je i ova psihološka strana je isto vrlo liberalna i vrlo demokratski postavljena na tom referendumu. Je, naime, taj referendum je nastao u vrlo dramatičnim okolnostima po Hrvatsku. Dakle, ne zaboravimo da je 15 dana prije toga dogodilo se srbijanski zločin u Borovom selu, da je mjesec dana prije toga da je bio krvavi politički uskrs, mjesec dana prije krvavog političkog uskrsa da je bio Pakrac. Dakle, cijeli niz stvari se događao, a drama je bila na vrhuncu, mogli bismo reći, jer je bilo jasno da se politički neće ispregovarati mirni raskret jugoslavenske krize i sve ove agresivnosti oružane su vodile prema tome. I tada je Hrvatska, da bi dobila makar nekakvu šansu međunarodne potpore koju, nažalost, nije tada dobila, prema tim visokim, jeli, ne veoma neutralnim suzdržanim standardima održala taj referendum, uključujući ta dva pitanja, s time da je veliki broj tada još projugoslavenskih struktura i medija u Hrvatskoj zagovarao, jel, da JNA neće pucati u narod i tako dalje, tako dalje. Tako da su ta odluka u tako blago postavljenom ili dvostruko postavljenom pitanju svjedoči kako je bilo raspoloženje, odnosno iskustvo hrvatskog naroda i hrvatskih građana u Jugoslaviji, dakle, prava katastrofa, jel, i glasovala se za samostalnu državu, dakle, kao nešto što će biti sigurno bolje od jugoslavenskih iskustava. Imamo telefon, nakratko ćemo prekinuti razgovor da čujemo naše gledatelje. Halo, halo. Dobar dan, poštovanje. Dobro večer. Dobro večer. Čujemo se. Pozdrav vama i vašem gostu i cijelim Vinkovcima. Ovako, gospodine, pričamo sad o politici, o komunistima koji su na vlasti. Ja sam od 18 godina, 49. godine, i 50. bio jedno 15 mjeseci na dobrovoljno prisilnom radu druga Tita. Jebom u ja. Dobro, evo, hvala vam. Molio bih samo gledatelje da evo zadržimo nekakav civilizirani diskurs. Evo, nacionalno se gleda zaista širom Hrvatske i ne treba evo cijela Hrvatska čuti ovakav evo necivilizirani vokabular i to je jednostavno nešto što je u stvari kontraproduktivno ako ste htjeli nešto dokazati. A i bolje ostati u okviru onoga što se predviđa da se može govoriti, onda bi čovjek mogao do kraja izreći svoju misao javno, što mu je valjda bio interes. Ali kad je već otvorio pitanje dakle, prisilnog rada, evo, valja naglasiti na tragu toga da je, što se inače prešućuje i dan danas u hrvatskoj javnosti, dakle, da je nakon završetka Drugog svjetskog rata komunistička Jugoslavija koristila sve logore koji su postojali tijekom rata, dakle, sve strane uključujući one koje imala NDH na hrvatskim prostorima i osnivala je brojne nove logore, dakle, radne, zarobljeničke i svake druge i teško kršila, kako se to kaže, međunarodna ljudska prava. Toliko je to bilo u krvi, ako možemo reći, odnosno u metodologiji komunizma, da su jugoslavenski komunisti krajem 40. godina pravili prijedlog, ali nisu ga iznijeli jer im je neko ukazao da bi to bilo skandalozno, dakle, da Ujedinjeni narodi kao svjetska organizacija potvrde, legaliziraju postojanje logora u mirnodopskim uvjetima. Dakle, čak su to htjeli međunarodno legalizirati, toliko je to bilo, pa je vjerojatno gospodin bio i odatle razumijem njegovo učenje, iako naravno nije način
da se na taj način govori, ali dakle, ja razumio da čovjek koji je bio na prisilnom radu, izlostavljan na sve načine, šteta što nismo mogli čuti to svjedočanstvo do kraja. Dakle, i danas, kada je od toga je prošlo već 60-70 godina, razumljivo je da je čovjek dakle, snosio teške posljedice, da je i nakon toliko vremena s pravom ogorčen na taj režim i na 10. mega ubojicu u cijeloj svjetskoj povijesti u 20. stoljeću Josipa Broza Tita. Vratit ćemo se na to. Evo, ostanimo još koju minutu na predsjedničkom uredu. Dejan Jović dobio je, ajmo to tako reći, izgone iz njega. Možda bi evo zvučalo u nekim normalnim... On je samo premješten, zarotiran i to vjerojatno i to pametno, na bolje mjesto. I na puno učinkovitije mjesto gdje će do punog sjaja doći. Gdje će odgajati mlade državne službenike, znači veleposlanike, samostalne države, demokratske države Republike Hrvatske. U nekom normalnom vremenu ovo bi zvučalo kao satira, kao nekakva pošalica. Bi li moguće recimo bilo očekivati u sljedećem eventualnom Josipovićevom mandatu recimo da onda u ured na mjesto Jovića pozove recimo Vasilija Krestića? Pozvat će on Vasilija Krestića i druge, Bulajića i tako dalje, odnosno pozvat će njihovu ideološku djecu. Da. I to, u to ne treba sumnjati i zaista je taj ured predsjednika, on je sve, on je jedno od najjačih uporišta velikosrbijanskih u Hrvatskoj i to sa našim hrvatskim novcem i to nakon svega, mislim da u Vinkovcima, istočnoj Slavoniji ne treba govoriti šta se je ovdje događalo, 90. do 95. 95. godine. Ali budimo sigurni, ako on dobije još jedan mandat, pa čak ako on u glavi doživi neku preobrazbu, međutim struktura koja ga je dovela, ona upravlja s njime i zapravo nema izlaza zbog niza ucjena o kojima se također može dugo pričati i koje se javno ne iznose. Pa je tako, Josipović bio jedan od najžešćih zagovaratelja obrane Perkovića i Mustača i s druge strane on, što je protivno civilizacijskim pravnim drugim standardima, u svom uredu potpuno neupitno drži sina biološkog, ali i političkog obavještenog Josipa. Vraćamo se i Perkoviću, i Tataloviću, i Budi Lončaru nakon telefonskog poziva. Halo, halo. Večer. Dobro večer. Slušamo vas. Može jedno pitanje za vašeg cijenjenog gosta. Kako komentira odnos HDZ-a prema postojećem referendumu o promjeni izbornog sustava i kako bi on glasao u tom slučaju? Evo, konkretno posljednje pitanje. Evo, dakle, odmah na ovaj drugi dio odgovorim. Dakle, svaki pomak u Hrvatskoj prema demokratskim standardima je koristan, bez obzira koga vodio, sa kojim možda osobnim namjerama i tako dalje. Tako da promjena izbornog zakona, uključujući dakle, glasovanje za imena prezimena, dakle to preferencijalno glasovanje, ali cijeli niz drugih promjena koje bi trebalo izvršiti, su nužne u Hrvatskoj da bi se promijenila situacija u Hrvatskoj. Nažalost, zbog niza razloga, da sad ne ulazimo u detalje, pretpostavljam da HDZ to, odnosno jasno je da nije podupro taj referendum, noseći mnoge terete iz ranijeg razdoblja HDZ-a, obzirom na strukturu koja još uvijek ima veliku moć u HDZ-u. I to je vjerojatno jedna bila politička dvojba, pored niza drugih. Evo, i mislim da nije dobro što se nije poduprlo i što je se tu ipak došlo do na neki način istovjetnosti SDP-a i HDZ-a. To znači da HDZ dubinski još uvijek nosi mnogobrojne terete koji će, nadam se, riješiti u narednom razdoblju. Jer valja reći, u samotično nekakvog političkog realiteta, u Hrvatskoj postoje samo dvije stranke. Sve drugo su prilepci, ako možemo biti jednostavniji. Dakle, kad kažem stranke, to znači stranke koje imaju cijelu piramidu od vrha, pokrivaju teritorij i tako dalje, to su SDP i HDZ. Dakle, u ovoj situaciji koja je sada u Hrvatskoj, ako možemo reći, dakle, postoje samo dva politička instrumenta koja mogu nešto napraviti, to je dakle, SDP i HDZ. Dakle, imaju realnu snagu. I valja očekivati da će preobrazba HDZ-a, koja je sigurno mukotrpna zbog cijelog ovog udbaškog nasljeđa koje je danas potpuno jasno, i valja ponovo podsjetiti, jer se to zaboravlja u Hrvatskoj, dakle, ko su bili čelni ljudi u prvom HDZ-u? Dakle, to su bili Josip Mesić, Josip Manolić, Mustač, Perković, Boljkovac, Degoricija i tako dalje. Dakle, likovi koji su pjevali ustaške pjesme Nastav glas, tada početkom 90. godina. Danas je potpuno svima jasno ko su oni, ali se zaboravlja da su oni bili samo vrh. Dobro ste rekli, ko su oni. Da. Dakle, to je jasno. Dakle, i oni su, da ne govorimo Sanader, koji je zapravo ponovo regenerirao i isključio sve članove HDZ-a, pa ponovo uključio ove koji su kriminalno i drugačije
ucijenjivi podobni ovoga tipa. Sve je to naslijeđeno u sadašnjem HDZ-u i razumljivo da jedna velika politička organizacija, gledajući praktičnu politiku, ne može preko noći sebe rekonstruirati, odnosno može se samo ukinuti i onda krenuti od nule, što ne bi bilo dobro. Evo, i ja bih rado da mi imamo jednu stranku koja je potpuno čista, koja će zastupati hrvatske interese, međutim, HDZ je tek u razdoblju kada će, ja vjerujem, uspjeti izvršiti tu preobrazbu. I kažem, za sljedeću seriju izbora u dogledno vrijeme, dakle i predsjednički, lokalni, odnosno parlamentarni, lokalni, ne vidi se uopće nikakva organizirana snaga koja bi mogla stvoriti neku političku organizaciju koja bi mogla pomaknuti stanje u Hrvatskoj. Dakle, iako ja nisam član HDZ-a i žestoki sam kritičar HDZ-a, i to se zna od 90-ih nadalje, jel, kao znanstvenik, kao društveno angažirana osoba, ali gledajući realno, dakle, treba vršiti pritisak na HDZ, evo, to je nekakva politička, pragmatična preporuka, iznutra i izvana, jel, da taj HDZ bude što bolji, jer u protivnom ostaje cijela ova o kojoj ćemo dalje razgovarati. Rekli smo, jel, dakle, ova crvena, najcrvenija, zastrašujuća, jel, koalicija svih snaga od ureda predsjednika do premijerskog, jel, koja je Hrvatsku vratila toliko nazad ideološki, civilizacijski, demokratski, da je to zastrašujuće i da je to neko rekao, evo i meni koji smatram da sam i tada imao znanstveni pristup, da mi je neko rekao u drugoj polovici 90-ih nakon Oluje, primjerice da će Ante Gotovina biti ratni zločinac, Noras i tako dalje, heroj domovinske obrane, da će Vukovar biti u ovom statusu, da će Hrvatska spasti na ovakve grane nakon takvih žrtava i takve povijesne prigode, ja bi mirno potpisao da ta osoba nije normalna. Ali to nam se dogodilo. Da. Imamo nekoliko telefona, poslušajmo ovo što kažu. Dobro večer. Pozdrav Trzinske ceste. Evo lijep pozdrav groblje tenkova. Tebi i gospodinu doktoru profesoru Jurčeviću postavili pitanje da mi prokomentira cijenjeni profesor zašto uopće u Hrvatskoj državi postoji Ustavni sud. Koja je njegova uloga i svrha? Kada ne poštuje donešene odluke istoga vlada Republike Hrvatske u kontekstu dvojezičnosti u Vukovaru. Hvala. Evo, hvala vama. Na pozivu imamo, mislim, još jedan poziv. Halo, halo. Što se tiče ovih medija, svi, to je nešto ne shvatio da je on dobio dva mandata. Slušamo vas, gospodine. Mislim na Mesića, očito. Pa ne znam, evo, nismo uspjeli čuti čitavo izlaganje. Nažalost, izgubili smo taj telefonski poziv. Kratko, molio bih vas komentar ove odluke Ustavnog suda. Evo, ušli smo debelo u drugu polovicu emisije, a s obzirom da imamo jedno od vodičih, ako ne i prvo ime hrvatske povijesti 20. stoljeća, bilo bi mi, evo, ne bih si oprostio da ne prođemo neke teme od velikog značaja za Hrvatsku. Najkraće, jel, o tome, ja sam o tome puno pisao i govorim kao, dakle, istraživač, mogu bi to argumentirati naširoko i ima mojih knjiga i tekstova i tako dalje, pa ako hoće može čitati, ali najkraće, dakle, gotovo svu ili ključnu moć od 90. godine pa do danas, bez obzira na promjene stranaka u Hrvatskoj, su zadržale bivše, dakle, jugoslavenske i komunističke strukture. I preuzeli su sve instrumente, uključujući naravno iznimno važan instrument kao što je Ustavni sud. Čast izuzecima, dakle, od 90. na ovamo i u strankama i slično, ali po ovom stanju u Hrvatskoj, dakle, nedvojbeno, a kad uđemo u detaljnu analizu, onda je jasno da je to tako. Pa je tako Ustavni sud, uključujući ovo što je konkretno pitano, vezano za Vukovar, dakle, nije donio svoju odluku, kao i neke koje nam se možda sviđaju, idu u prilog, dakle, nije donio sukladno, jel, pravnim standardima ili onome što treba po Ustavu i zakonima biti Ustavni sud, nego je donio opet prema kadrovskoj križaljci interesima političkih trenutnih struktura ili moćnika. Tako da i ovo sramotno, tragično, jel, što se dogodilo u Vukovaru vezano za ćirilicu, dakle, kad očekujemo da ove institucije postojeće to riješe, dakle, one to neće, ne mogu riješiti, jer one su dio korupcijske hobotnice koja je davi Hrvatsku. Da. Idemo onda kronološkim redom kada smo spomenuli povijest. I bilo je drugo pitanje, ali isto vezano za... Pa ne znam, nismo čuli, evo, bilo je spominjan i bio drugi mandat, ne znam, drugi mandat Mesića ili Josipovića, eventualno... To je zgodno, dakle, očito se odnosilo pitanje na to kako je moguće, jel, iako se, recimo, barem prije drugog glasovanja, zato je opasnost da pobjedi Josipović
I zato treba govoriti o ovome što je govorio i gospodin Dujmović. Naime, mi podcjenjujemo moć manipulacije. Dakle, prije drugog izbora Mesića znalo se sve da je on haški krivokletnik itd. i praktično niste mogli poslije toga sresti čovjeka, niko nije glasovao za njega. Otprilike tako. Ali evo imamo situaciju. Međutim, dakle, tu je opasnost da se ovom manipulacijom koja se događa, javno mnijenje, mediji itd. tu bi se mi kao građani trebali osvijestiti, dakle, ne nasjedati tome, nego prosuđivati po dosadašnjim dijelima ljude kojima dajemo ili ne dajemo glas. Dakle, manipulacija je golemo moćna i to upravo dokazuje izbor Mesića koji je, dakle, 10 godina puno štete nanio Hrvatskoj. Mislim da to ne treba isto elaborirati. Dakle, i ta opasnost postoji isto tako da Josipović bude izbran zahvaljujući toj manipulaciji koja se događa već mjeseci. Osim manipulacije, evo nešto što mi je opet napravilo distrakciju od ove osnovne misli. Prijeti li opasnost, možemo to tako reći, prijeti li ta opcija i dalje predsjedničkim izborima, kao što je to bio slučaj na proteklim predsjedničkim izborima, osim manipulacije došlo je do velike radikalne fragmentacije biračkog tijela, s obzirom da je ljevica istaknula gotovo jednog jedinog ozbiljnog kandidata, dok je, barem nominalno gledajući, desno od centra bilo strašno puno kandidata, među kojima i vi sami sa gotovo 55.000 glasova potpore. Bio je tu i Miroslav Tuđman, bio je tu Dragan Primorac, bio je tu Nadan Vidošević, bio je tu Andrija Hebrang, pa evo Milan Bandić, njega nećemo svrstati niti lijevo niti desno s obzirom da on pleše, evo kako mu se svira. U svakom slučaju i ove izbore desnica je već istaknula, ajmo to tako reći, desnica je istaknula Kujundžića, desni centar je istaknuo Kolindu Grabar-Kitarović, Anto Đapić koji predstavlja, ne znam, evo, samoga sebe i on je istaknuo kandidaturu za koga će on raditi, nije nam uopće bitno. Međutim, i dalje stoji situacija da ljevica, i to radikalna ljevica, ima samo jednog kandidata. Evo, navešću to iz osobnog iskustva i nekakve motivacije. Dakle, na prošle predsjedničke izbore, nakon niza zauzetosti u civilnom društvu sa udrugama iz Domovinskog rata i svega ostaloga, dakle, društvenog aktiviteta kroz civilno društvo, dakle, vidio sam da bez ulaska i promjena u političkom području zapravo nemoguće je bilo što pomaknuti u Hrvatskoj. To je bio meni motiv, jer sam godinu dana iz svojih izvora, ja sam bio inače i haški vještak i tako dalje. Dakle, puno informacija koje su mi godinu dana prije vrlo čvrsto govorile da će biti Josipović ili izabran za predsjednika. I tu se igrala jedna velika igra i to je bio motiv za moju kandidaturu, jer se jedini lijek kojim se tome moglo suprotstaviti, i bilo je jasno da će, ja sam to pisao godinu dana prije, ulazeći, najavljujući kandidaturu, dakle da će se pojaviti puno takozvanih nacionalnih kandidata, što pravi, što lažnih, a da će Josipović biti pokriven jedini i tako dalje. Vesna Pusić i Kajin, koji su od 12 kandidata bili jedini, nazovi lijevi, oni su zapravo toliko bili radikalni da bi Josipovića centrirali u nekakvu sredinu. A ovdje je bilo 9 kandidata, recimo nacionalnih, nije sad važno pravih ili lažnih, ali su se tako retorički pozivali. Znajući to, dakle, ja sam 8 mjeseci prije tih izbora ponudio jedini model kojim se može suprotstaviti. To je model predkampanje, dakle, suradnje tih nacionalnih. Da po američkom modelu, ja sam razradio to i objasnio i to postoji u pisanom obliku, dakle, i slično će biti sada. Dakle, nije problem što se pojavi puno nacionalnih kandidata, pustimo ko je pravi i ko je lažni, jer je to dobro, svako od njih će u prvom krugu ili svako od njih će privući svojom retorikom dio glasača koji možda ne bi izašli na izbore. Kad imate veću ponudu u nekakvom dućanu, bilo čega, pa i političkome, razumiju da će više kupaca dolaziti. Mislim da je to jasno u ovoj Hrvatskoj, u ovom čak hedonizmu pretjeranom obzirom na izbor roba. Rekao sam, dakle, bit. Sad nije problem to, nego je problem što će se dogoditi ovo što i kažete Divide Timpera, dakle, fragmentacija. Dakle, u Hrvatskoj bi bilo dobro da se dogodila, ali očito se ni sada neće dogoditi ta predkampanja, da se izluči jedan nacionalni u predkampanji, a to donosi cijeli niz prednosti, i da onda svi drugi koji kao su recimo izgubili, nisu izgubili, nego postaju dio pobjedničkog tima. Ja se bojim da ova sada puno kandidata bit će slično kao i prošli puta, dakle, neće tu biti suradnje, recimo nakon prvog kruga, iako nema predkampanje, da kažu onaj koji ode u drugi krug sa Josipovićem, da kaže, i da ovi budu toliko samosvjesni, da kažu je, taj kandidat ili kandidatkinja su sjajni i mi u ime hrvatskih interesa, bez obzira na razlike i tako dalje, postajemo dio pobjedničkog tima i pozivamo sve koji su izašli i one koji nisu izašli da iziđu i spase Hrvatsku. Evo, ja sam rekao. To bi bilo u tom smislu dobro. Ali bojim se da ovo Divide Timpera podijeli
jeli, pa vlada je da je opet metodologija koja će, jel, koji je osnovni cilj i svi mehanizmi za sada, dakle, medijske, političke, manipulativne moći su već mjesecima u funkciji toga, slično kao prije 5 godina, koji trebaju voditi zapravo prema pobjedi Ive Josipovića, to znači katastrofe Hrvatske, jer ne radi se samo o osobi, dakle, radi se o cijeloj strukturi kojima je on izvrstan prosrbijanski prvenstveno, a onda i cijeli niz drugih protuhrvatskih interesa. Ja sam spomenuo taj termin ljevica. Vi ste rekli umjerena, odnosno radikalna. Odnosno nema. Postoji ljevica u Hrvatskoj? Postoji li ljevica ili postoji jedna žestoko, kao što ste sami rekli, prosrbijanski, nebitno prosrbijanski ili ne, antinacionalna u stvari struja, s obzirom da evo Socijaldemokratska partija kao sljedbenik SKH već u samom nominalnom kontekstu sadrži taj paradoks, jer sa socijaldemokracijom zaista nema nikakve veze, a ponajmanje ima Hrvatska narodna stranka sa nečim što bi evo prva pomisla bila kada neko kaže Hrvatska narodna stranka, da su oni su dakle pripadnici nominalno, kao što oni kažu, ljevice. Međutim, sa ljevicom u onim nekakvim povijesnim kontekstima i definicijama jednostavno nemaju nikakve veze. Oni su predstavnici jednog antinacionalnog, liberalnog, surovog, sirovog kapitalizma. Evo kako je u Hrvatskoj gotovo sve što informacije, bilo one nazovimo medijske, znanstvene i tako dalje, većina njih je krivotvorena. Pa tako i ova percepcija lijevo-desno, ona je politološki, jel, prema svjetskim znanstvenicima, zastarjala obzirom na situaciju. Međutim, ako uzmemo tu metriku za Hrvatsku prema tim klasičnim standardima, dakle ovo lijevo više zastupa socijalno i tako dalje, a ovo desno je više, recimo, patriotski, nacionalno orijentirano i slično. Dakle, čak ni ta metrika pokazuje, ta zastarjala, da u Hrvatskoj ne postoji ljevica desnica, odnosno, kako se kaže, kod nas su stranke neprofilirane. To kad uđete u istaknutije osobe u strankama i gledate njihov nekakav pedigre, osobni, politički, vidite da su to bile, dakle, transformacije koje nemaju veze sa nikakvom ideologijom, dakle, lijevom i desnim, nego sa nekim hedonističkim interesom. Dakle, tu je ključna prijevara. Po meni, jel, to opet elaboriram u nizu radova, pisanih tekstova, dakle, Hrvatskom vladaju bivše jugokomunističke strukture, koje preuzimaju sve poluge moći, uključujući u takozvanim lijevim i desnim strankama i cilje, jel, izigravati demokraciju, jel, i zapravo ne omogućiti da se dogodi ta hrvatska preobrazba. Dakle, nema lijevih i desnih stranaka u Hrvatskoj. Ja u nekim popularnim tekstima često kažem postoje pljačkaške skupine, jel, koje su okupirale hrvatske institucije, lažno se međusobno suprotstavljaju i ne dopuštaju promjene u Hrvatskoj. Evo, spomenuli ste ideologiju, pa evo tako i koristimo i mi tu, u stvari, sintagmu termini u službi ideologije. Sutra je bez ikakve dileme i spora jedan vrlo važan datum za hrvatsku neovisnost. Evo, poslušat ćemo kratko, molim vas, samo telefonski poziv pa ćemo se vratiti ovoj temi. Halo, halo. Dobro večer, poštovanje. Dobar večer. Ja bih molila da poručite profesoru Jurčeviću. Evo, tu sam, vi poručite. Halo? Slušamo vas, izvolite. Pa ne bih htjela upadati sada u emisiju, jer emisija je jako interesantna. Ali bih ga molila da me nazove na privatni broj telefona, jer sam ja jedna od rijetkih zatočenica komunističkog koncentracionog logora i imam već jako puno godina, nema nas više puno živih, a iz Valpova, gdje je ubijeno 1700 žena, djece i muškaraca. Evo, molim vas, ostavite broj. Htjela bi s njim popričati o tome, ali ga lijepo molim da me nazove. Evo, svakako, ostavite broj u redakciji. Evo, ostavite ga u režiji, nemojte nam u eter. Ostavite u režiji pa ću vas ja nazvati. Nešto je nešto na tragu tog, sutra rekli smo dan neovisnosti. Dan državnosti, doduše, evo, dobio je jedan pomak na jedan datum koji je u stvari sadržajno blizak ovom sutrašnjem datumu. Međutim, nas jedan drugi nadnevak interesira, s obzirom da imamo još manje od 15 minuta, nažalost, da iskoristimo vaše povijesno znanje. Dan antifašističke borbe. Je li Hrvatska, kratko i jasno, imala antifašističku borbu ili antifašizam bio terminološki instrument u službi neke ideologije? Evo, dakle, evo, reći jednu rečenicu koja je isto jasna, ali u Hrvatskoj nedovoljno osviještena. Dakle, sve što je vezano za komunističku partiju Jugoslavije ili Savez komunista Jugoslavije ne može se razumjeti ako se ne shvati da je ta partija bila dio svjetskog komunističkog poretka.
Pa tako i ovaj datum 22. jel, 6. jel, lipanja 1941. godine, to najočitije dokazuje. Dakle, to je dan napada na maticu, jel, svjetskog komunizma, znači Sovjetski savez, odnosno jel, kominternu i tako dalje. I sam taj datum, jel, kad se slavi u Hrvatskoj, dovoljno govori, ako se misli analogijo, jasno je da se tu ne radi o nikakvom datumu koji je značajan za hrvatsku povijest, da ne govorim kako se dogodio, sami detalji su absurdni, banalni i tako dalje. Dakle, ali samo to što, dakle, to svjedoči ovo što govorim. Prema tome, to nema nikakav nacionalni značaj, a kad se taj datum implementirao, jel, kao jedan od središnjih datuma u Hrvatskoj, samostalno je dovoljno govori koliko su se te strukture ne samo rasporedile u institucije, nego čak i simbolički, jel, tako čvrsto do današnjeg dana čuvaju taj datum kao nekakav nacionalni praznik. To govori zapravo o pozadini tih struktura koje su, u kojima ima svega, samo ne ovaj hrvatskih interesa. Dakle, antifašizam nije... Antifašizam je, dakle, premosnica kao sam termin, jel, taj termin je filozofijski, dakle, ne samostojeći, dakle, i zato on kad pitaju ko odakle je fašizam u suvremenoj Hrvatskoj. Dakle, njega izmišljaju antifašisti jer fašizam sam po sebi, nacizam ili bilo što drugo može postojati. Međutim, antifašizam bez fašizma nema smisla. I antifašizam da bi opstao kao pojam ili kao imaginacija ili kao realnost mora izmišljati fašizam. A s tim da on ima cijeli niz funkcije da se komunisti prikriju u takozvanom antifašizmu, jel, koji zapravo danas više ne postoji kao nekakva. Dakle, nije postojala antifašistička koalicija u Drugom svjetskom ratu, to je komunistička terminologija, postojala je saveznička koalicija. Danas predsjednik Ivo Josipović poziva hrvatske građane, dakle u 21. stoljeću, 2012. ali danas 2014. godini, da ponosno istaknu crvene zvijezde, pa sami ste rekli, evo, koji su mega ubojice, koji su koristili upravo taj simbol, pa ne samo, evo, Stalin, Tito, Mao Zedong. Dakle, to je jednostavno obilježje smrti. A evo, dakle, kod predsjednik nas poziva mlade ljude da s ponosnom istaknu. Da, dakle, kod nas se tolika količina informacija emitira u javnosti da vrlo lako se zaboravlja nešto što je bilo jako veliko prije dva dana, kamoli prije pet godina. Dakle, pa ja podsjećam, jel, da je jedan od najmasovnijih listova u Hrvatskoj, nakon što je Josipović bio izabran 2010. godine početkom, da je nekoliko tjedana iza toga objavljena njegova prva i za sada jedina, kako on to kaže, dakle, životopis, odnosno službena, odnosno autorizirana biografija. To znači da to nije ta novina napisala po nahođenju, nego je ona napisala i onda je dala na autorizaciju Josipović. I on je očito dao iz svog arhiva cijeli niz svojih fotografija od jedinstva nadalje. I na naslovnoj stranici te, dakle, autorizirane biografije nalazi se jedna njegova slika. A to je njegova slika, jel, u kapi sa zvijezdom petokrakom u odori Titovog gardise sa značkom primjerenog vojnika. Prema tome, i na toj simboličkoj razini, njegovoj djelatnoj razini, potpuno je jasno, dakle, samo iz te slike i svega što on radi, jel, ali iz te slike pogotovo, dakle, to je jasna poruka kakvu će on politiku, dakle, jugoslavensku, komunističku ili njezino nasljeđe zastupati. Prema tome, nikakva tajna nije to što on radi, ali s druge strane, budući on to radi dosta otvoreno, to svjedoči, dakle, koliko su oni okupirali naše institucije i koliko su nas razmrvili i koliko je potrebno, jel, da ovaj naraštaj koji je uz Božju pomoć i herojstvo hrvatskih branitelja obranio i stvorio samostalnu hrvatsku državu, da on dovrši posao i budućim naraštajima je preda zaista u jednom uređenom stanju, a to nikako sa Josipovićem i takvima ne može biti. Sami prvi koraci Kukuriku koalicije bili su jedno žestoko ideološko obračunavanje sa nekim hrvatskim standardima, počevši od novosadskog rječnika, počevši od građanskog odgoja. Međutim, isto tako je bilo aktualno i ukidanje saborskog pokroviteljstva komemoracije na Blajburškom polju. To je jedan, ne samo simbolički, nego jedan vrlo, vrlo direktan pokazatelj da se i ova vladajuća garnitura na čelu sa Ivom Josipovićem kao predsjednikom Republike, evo, i dalje bori sa tim nekim fašizmom. Međutim, ono što nas zanima i što, evo, neke svakog civiliziranog čovjeka, možemo reći, zabrinjava, je taj termin kontekstualizacije zločina. Dakle, jedan zločin se uzima zdravo za gotovo, a drugi zločin se može kontekstualizirati. Evo, dakle, jedan primjer kojeg isto vrijedno, naime, on je jednostavan i lako razumljiv, jel, i dojmljiv, jel, pa zato lako razumljiv. Dakle, Hrvatski sabor je, odnosno Hrvatska država je 1995. prihvatila pokroviteljstvo nad komemoracijom u Blajburgu. I na čelu tada, jel,
države, a to znači utjecajan u Saboru, je bio partizanski general Franjo Tuđman, koji je shvatio značaj tog čina, da, dakle, obilježavanja Blajburga i tako dalje. Kad je došao zadnji šef partije Saveza komunista Hrvatske, Ivica Račan, u poziciju moći 2000. godine, on uopće nije dovodio u pitanje da Sabor i dalje bude pokrovitelj. Međutim, kad je došao ovaj mlađi naraštaj, on je zapravo pokazao koliko smo mi kao društvo, kao država propali i koliko je taj mlađi, jel, neokomunistički naraštaj opasniji od njihovih očeva, bilo bioloških, ideoloških, da su oni bez ikakvog treptaja oka ukinuli pokroviteljstvo nad jednim takvim datumima. Dakle, i Tuđman i Račan, dakle, Tuđman je to uspostavio iz jasnih razloga, jel, od nacionalne pomirbe do svega drugoga. Dakle, a Račan, jel, koji je bio zadnji šef partije i koji je napustio Hrvatski sabor i 90. kad su je mijenjali komunistički simboli i 91. do 25. jel, 6. kad su kad je proglašena, odnosno donesena deklaracija o hrvatskoj samostalnosti, nije mu palo na pamet da ukine pokroviteljstvo nad obilježavanjem blajburške tragedije. A ovaj novi naraštaj, tu hoću reći, dakle, koliko smo propali kao društvo i koliko je taj novi neokomunistički naraštaj, dakle, beskrupulozniji i opasniji po hrvatsku budućnost. Zato su ti jednostavni primjeri važni da ih se ponovno istaknu. Evo, tako kao što ste rekli, neokomunistička garnitura vrlo lako i vrlo brzo se obračunala sa tom komemoracijom na Blajburškom polju. Dakle, to pričamo o kontekstu pomirbe hrvatskog naroda. Dakle, sada pričamo o jednom žestokom i dubokom razdoru koji se unosi ponovno u hrvatski nacionalni korpus. S druge strane, dosta su revni u uklanjanju svojevrsnom kultu hrvatske genocidnosti. Ono što će se, evo, vrlo vjerojatno jedan velik dio lijevo, ajmo to tako opet ponoviti, orijentiranog gledateljstva štrecnuti kad kažem jasenovački mit. Evo, ponovit ću još 5 puta. Mit o Jasenovcu. Vaš magisterij u stvari je prvo znanstveno djelo koje nije imalo političke motive u obrađivanju te teme. Dakle, ili se radilo o isključivo, narod bi rekao, levatskim motivima, dakle, ušićarenju nekakve ratne reparacije, ili se radilo o spašavanju bratstva i jedinstva, odnosno Jugoslavije, kada pričamo o Žerjaviću i Kočeviću, ili se radilo, opet o malo ranije spomenutoj pomirbi hrvatskog naroda, kada pričamo o Tuđmanovim bespućima, kada će se konačno početi otkrivati istina o Jasenovcu? Jasenovački mit je isto jedna tema, jel, koja se neprekidno ponavlja. Ja sam na tome, dakle, 1997. magistrirao na Filozofskom fakultetu u Zagrebu. Jel, oni koji na katedri povijesti, na odsjeku povijesti, odnosno oni koji nešto znaju o tome, znaju koji je to ambijent. To znači da je bilo što tamo pogrešno u stručnom smislu, dakle, to ne bi bilo obranjeno. Osnovni zaključak toga, jel, nastanka jasenovačkog mita, dakle, koja je koncepcija, metodologija i koji su ciljevi. Dakle, osnovni zaključak tog magisterija na temelju vrlo jasnih argumenata, je to izašlo kao knjiga i objavljeno, dakle, dostupno. Dakle, tamo je zaključak da je jasenovački mit, jel, stvoren institucijski i drugačije i korišten da bi se pacificirali, neutralizirali bilo kakvi pokušaj promjena u Hrvatskoj u smislu demokracije, državotvornosti, samobitnosti, suverenosti. I taj mit je korišten ne samo protiv Hrvata, jel, koji su zagovarali Hrvatsku državu i bili, kako mi to kažemo, desno orijentirani i slično, nego je čak korišten protiv istaknutih hrvatskih komunista koji su pokušali promijeniti položaj komunističke Hrvatske. Recimo, zaboravio se da je krajem 80. godina, jel, kad je delegacija hrvatskih komunista iz Hrvatske, bolje reći, na čelu sa Račanom i Šuvarom odlazila u Beograd, tada je izlačen jasenovački mit Stigle ustaše. Dakle, kogod je pokušao nešto, ili u Hrvatskom proljeću Savka Tripalo i tako dalje, dakle, ili Hebrang i tako dalje, kogod je pokušao nešto pomaknuti u Hrvatskoj mimo, jel, Beograda, režima, komunizma, Jugoslavije, odmah mu se lijepio taj mit. Dakle, i da skratim, jel, danas je, nažalost, taj mit puno jači u hrvatskim institucijama, od ureda predsjednika do premijera, znanosti i tako dalje, nego što je bio 80. godina u komunizmu. Recimo, evo jedan primjer, pokojni akademik Ljubo Boban, koji je sa 13 godina otišao u Partizane, koji je bio vrstan povjesničar, istraživač, ali komunističke jugoslavenske orijentacije. On je, dakle, u vrijeme Miloševića, druga polovica 80-ih, kao jedan od čelnih ljudi ideološkoj komisiji Saveza komunista Hrvatske, žestoko ratovao protiv jasenovačkog mita, koji je Srbije bio glavno sredstvo za, jel, napinjanje i zapravo pripremu rata.
Međutim, danas vi u hrvatskim institucijama, ne samo na razini sabora kao, ili nekakvih državnih tijela, nego na razini znanstveno, nemate praktično jednu instituciju koja se suprotstavlja tome, što govori također koliko smo duboko propali i koliko se taj mit zapravo sad reciklira, da je zapravo genocidna bilo koja hrvatska država ili bilo koja hrvatska samostalnost, pa bila ona najdemokratskija na svijetu, u njoj se odmah lijepi ta genocidnost, a onda automatski to se percipira i proširuje na sve građane, ne samo ove etničke Hrvate, nego sve koji žive u Hrvatskoj, i kad dođete negdje vani, niko vas ne pita te jeste etnički Hrvat, Čeh, Srbin, ne znam što, ne ukažete da ste politički Hrvat, znači iz Hrvatske, aha, odmah vi ste genocidni, loši, dakle, odmah ste diskriminirani, stigmatizirani i građani drugoga reda. Evo. Dakle, tu je poanta, dakle, i Josipovićev ured jedan od glavnih uporišta, sa tom kapom i svime tome, sa ustaškom zmijom i šta sve nije. Dakle, i koje sve štete nije nanio i u Hrvatskoj i u međunarodnoj zajednici državi koju bi trebao predstavljati. Da. Evo, to je samo jedan u nizu mitova iz tog razdoblja. Dakle, imamo one vrlo popularne mitove o tome. Evo, ranije smo spomenuli tom antifašističkom ustanku koji je buknuo 2 mjeseca nakon uspostave tog fašističkog režima. Imamo onaj mit, filmski gotovo mit o tome kako su partizani rasturili za sve vijeke vjekova četničke formacije na području te zamišljene Jugoslavije, što također jedna bezobrazna laž. Taj jasenovački mit, sami ste rekli, jedan je od najjačih oružja u psihološkom ratovanju i u pripremi kojekakvih ideoloških konstrukcija. Upravo zato, evo, i mi nalazimo shodnom da još jednom, iako smo to već nekoliko puta ponavljali, ponovimo, dakle, brojku od 481 kostura pronađenog na tom području, mahom od nenasilnih smrti, odnosno epidemijskih bolesti. Međutim, ne možemo, evo, politički nije korektno, još nije dozrelo vrijeme da svedemo te brojke na minimum. Kojim ste se vi metodologijom ukratko služili, odnosno do kojeg ste broja došli? Dakle, nažalost, niti jedan broj koji je opticaj od onih najmanjih, nazovi prohrvatskih, do onih najradikalnijih velikosrbijanskih, ne počiva na temeljnim istraživanjima, koja su se jednako izbjegavala prije 90. nakon 90. sa osnovnom namjerom da se s time može manipulirati ili citirati prema potrebama. To znači u nekoj situaciji u drugoj polovici 90-ih jedan broj je prevladavao od istih osoba i navodnih istraživača, ali opet bez utemeljenja, a onda kako vrijeme ide prema ovom našem, pojavljuje se drugi. Međutim, svi bježe od toga, uključujući da su propuštena dvije prigode velike, dakle popisi pučanstva 2001. i 11. gdje sam ja i neki drugi znanstvenici pokušavali vršiti pritisak na tada institucije državne moći da se to pitanje riješi postavljanjem pitanja, da se utvrdi, dakle, ti 17.000 popisivača, da napokon terenski ispita jednom metodologijom vrlo jednostavnom, imenom i prezimenom, koliko ljudi je stradalo uopće u Drugom svjetskom ratu poraću, uključujući, dakle, Jasenovac. To se izbjeglo da bi se moglo događati ovo što se događa, kako politici nekoj aktualnoj treba, tako ona izvlači jasenovački mit i drugo. Uostalom, i haške optužnice, dobrim dijelom i protiv Trojice, gdje je stvar završena vezano za Gotovinu Markača, barem u pravosudnom smislu, iako usprkos tome i dalje se oživljava teza politički da je to Oluja zločin i to u Hrvatskoj. Međutim, ostala još jedan veći kamen nad Hrvatskom, to je proces šestorici Hrvata iz Bosne i Hercegovine. Vidjet ćemo na tragu, budući se u optužnicama samima ne govori o razdoblju 90. ili 92. kad se radi o BiH, nego se povlači povijesna geneza vezana opet za tu famoznu navodnu genocidnost bilo koje hrvatske države, bila ona komunistička, demokratska ili nekakva fašistička, kako oni kažu, su sve krivi termini. Dakle, ta genocidnost je kao psihološka, diplomatska, politička stigma gdje su Hrvati i hrvatska država zapravo neravnopravni u startnoj poziciji je zastrašujuća protiv na međunarodnom pravu, ali to nas ne čudi jer to ne koriste kao glavno sredstvo, ne znam, Beograd ili neki drugi interesi protiv Hrvatske, nego ta ideja najčvršće živi u samoj Republici Hrvatskoj i njenim institucijama. Evo, došli smo, nažalost, već tako brzo do samog svršetka naše emisije. Nacionalno, suma sumarum, ta prototranzicijska neokomunistička garnitura ne samo da je jaka, nego je vjerojatno na vrhuncu svoje moći danas kada gledamo hrvatsku političku sliku. Kratko i jasno, lustracija da ili ne? Apsolutno lustracija, samo ne lustracija, budući ona zakašnjala za razdoblje prije 90. nego lustracija za zločine protiv hrvatske države, hrvatskog društva nakon 90. godine.
Dakle, ilustracija za zločine prije 90. Je također naravno potrebna i korisna, međutim ona ne može biti učinkovita pošto je većina ili pomrla ili u visokoj životnoj dobi. Ostao još recimo Perković, Mustač i takvi, ali puno je važnije provesti ilustraciju za razdoblje nakon 90. godine. A općenito, ilustracija je samo dio procesa dekomunizacije koje je potrebno izvršiti, to znači ne radi se o suđenjima i slično, odnosno nedopuštanju da javne institucije dolaze neprijatelji Hrvatske države, nego naš javni prostor, medijski, ovo javno mnijenje i tako dalje, obrazovanje za mlađe naraštaje, zasićeno komunizmom, nazivi ulica, trgova i tako dalje. Dakle, mi još uvijek živimo u duhovnom komunističkom ozračju, a kakvo je to, da li uopće može nasjeti duhovno, no, antiduhovnom ozračju, bolje reći, i potrebno je zbog budućnosti, pored ilustracije, dakle, jednu sustavnu dekomunizaciju izvršiti, što nije nimalo jednostavan posao. Da. U tom smislu, dakle, prva šansa za to jesu predsjednički izbor, iznimno je bitno da se dogodi ta promjena i da ne ulazimo u to ko je protukandidat, dakle, on sigurno neće biti idealan, niti postoji idealan čovjek i tako dalje i po svim ukusima, ali je iznimno važno da se vidi da smo zreli pružiti otpor ovome što se tako jasno i transparentno kao u vidu Josipovića i njegova ureda deklariralo, dakle, protuhrvatski i protudemokratski. Dakle, iznimno je bitno da se dogodi ta promjena, da se pošalje poruka da imamo duhovne snage, da ne odaberemo nekog idealnog, nego odaberemo nekog drugog i da se snosi neka sankcija, dakle, u smislu da neće biti ponovljeni mandat kao kod slučaja Mesića. Da, vozit ćemo se nadom da hrvatski narod ima malo dulju političku memoriju nego što se to priča da ima. Gospodine Jurčević, od srca vam hvala na gostovanju u Nacionalnom. Hvala vam na prigodi da se ovako otvoreno govori o ovoj temi, pogotovo u meni vezano za 91. iznimno prilaz svoje dakle, područje, a to je Istočna Slavonija koja je praktično protivno svim stereotipima koji su širili da su Slavonci, bez obzira odakle su porijeklo, dakle da su oni mlaki, da ih baš briga i tako dalje, ali ako postoji dio Hrvatske koji je iznio, pretrpio i zapravo najzaslužniji za obranu Hrvatske, nedvojbeno da je to Istočna Slavonija, u središtu sa srcem Hrvatske suvremena, a to je Vukovar 91. Da. Poučen iskustvom ne samo svojim nego i tuđim, neću odmah najavljivati sljedećeg gosta. U svakom slučaju bit će zanimljivo, nastavit ćemo ovu temu oko predsjedničkih izbora i idući utorak. Do tada lijepan pozdrav, puno sreće.